cijene su užasne, ja ne znam kako ljudi to mogu uopće i preživljavati tome, a to što oni nemaju plata, to nije ljudski kao prvo, drugo trebaju se svi iz uprave, menadžmenta zapitati da li je to u redu, da ljudi malte ne nemaju djece šta da jedu, djeca koja idu u vrtiće nemaju gdje roditelji plaćati, s čim.